Premijerka Kosor u Vatikanu je novinarima i javnosti još jedanput poručila da ove godine neće biti prijevremenih parlamentarnih izbora koje zaziva oporba. Mogu vam ponoviti da što se tiče vladajuće koalicije, vlade i mene kao predsjednice vlade, prijevremenih izbora u ovoj godini neće biti. Dakle, što se nas tiče, ako se nas pita. Da se pita predsjednika SDP-a Zorana Milanovića, prijevremenih izbora bi bilo, ali kako ga se ne pita, u Koprivnici izjavio da je spreman na izbore kad god izbori bili, jer smatra da ima sve sastojke za pobjedničku juhu. Mislim da nema boljeg mjesta od Koprivnice, grada juhe i Podravke, da se odavde zakuha jedna primarna juha, jedne zdrave, dobre evolucije koja će nas voditi prema pobjedi na parlamentarnim izborima, kada god oni bili. Prema tome, živjela Koprivnica i živjela juha iz koje će se zakuhati naša pobjeda. Eto, sad smo dobili majstora za juhu, ali prije toga čekamo premijerkinu krumpir salatu. Vrući krumpir najbujale javne potrošnje i državne uprave još nije uzela u ruku. No ima li vlada i političke snage početi s bolnim promjenama u predizbornoj godini? I na koga može računati? Anka Bilić-Keserović.